Evo ga, izvor Kupe, 0,25 minuta. Znači, sada dole prema izvoru. Put. Od našeg auta gdje smo ostali na parkingu do izvora pola sata, lagan je put. Kroz šumu fino. Evo kako staza ovdje izgleda. Znači mjesto razloge ili kako već, do izvora Kupe. Temperatura na izvoru je uvijek 7. Krški izvor. Pa ćemo vidjeti kako to izgleda. Evo klupce na stazi. Nastavak dalje. Sunce se probija kroz grane. Put sad ovdje skreće lijevo. Evo sad jedne zemljane stepenice do spuštanja dole u kanjon i do izvora rijeke Kupe. Vidite kakve su to šume.
Ovo izgleda kao kišna šuma. I evo ga. Još 5 minuta. I evo ga, dolazimo na izvor rijeke Kupe. Evo ga oznaka, 321 metar nadmorske visine. Ima sada knjiga upisa, Nacionalni park Risnjak. I evo, to je to. Znači, eno, tu je gore izvor. Tu lijevo. Pogledajte ovu ljepotu. To izgleda. I gore je izvor. Bistra. Evo ljepota rijeke Kupe. Put. To je to, sada izvor je tu nekoliko metara niže. Znači izvor je za stupanj hladniji od Une. Izvor Une je 8 stupnjeva, a izvor Kupe 7. I evo ga, to je to. Izvor rijeke Kupe. Stijene. Evo ga. pH vrijednost 7,8.
Evo ga, piše da je istraženo do 154 metra. I jedan je od najdubljih u Hrvatskoj.